Koje su prednosti sklopivog masažnog stola? Preklopni masažni stol je prijenosno terapijsko rješenje dizajnirano za maserke u pokretu. To je korisna investicija za putujuće terapeute jer je lagana, jednostavna za nošenje i relativno jeftina. Stolni stol za masažu omogućuje terapeutima da izvode masažu u pozivu i izvan poziva s istim stolom. Osim toga, kada maser dovede svoj prijenosni stol za masažu u dom klijenta, klijent nije opterećen tajm što mora pronaći prikladno mjesto za masažu u kući. Terapeuti zainteresirani za kupnju sklopivog masažnog stola moraju uzeti u obzir nekoliko čimbenika. Prvi faktor koji treba uzeti u obzir je proračun terapeuta. Općenito, Maser bi trebao biti spreman potrošiti najmanje 300,00 američkih dolara, USD, ako ne i više, na kvalitetan stol za masažu. Čak i barbone stol bez kupih dodataka ne može se često dobiti za manje od cijene bez žrtvovanja kvalitete i sigurnosti. Ključ za dobivanje dobar sklopivi masaža stolica leži gotovo isključivo s kvalitetom. Kvalitetni stolovi dolaze s jastucima pribora kao što su jastuci, kolijevke i udubljenja. To pomaže klijentu da se osjeća ugodnije i sretnije. Na primjer, jastuci čine stol mekšim. Tablica kvalitete može povećati vjerojatno zda će klijent više savjetovati. Postoje tri vrste sklopivih stolova za masažu, uključujući aluminijske stolove, studentske stolove i podesive stolove. Aluminijski sklopivi masažni stol ima čvrstu aluminijsku konstrukciju koja je lagana, ali dovoljno izdržljiva da izdrži godine uporabe. Osim toga, aluminijski stolovi mogu obraditi klijente s prekomjernom težinom. Prosječni aluminijski stol za masažu terapeu često košta najmanje 375 američkih dolara. Stol za masažu s preklopom za studente je tablica bez bara, bez ikakvih skupih dodataka. To je optimalan izbor za maserke na početnoj razini koji još nisu spremni ulagati u dugoročniju i trajniju tablicu. Stol za studenta nije jako izdržljiv ili ugodan za klijente. Studentski stolovi su, međutim, općenito jeftini i često se mogu kupiti za samo 275 američkih dolara. Podesivi sklopivi stol za masažu dolazi s mnoštvom vrhunskih dodataka poput naslona za glavu, police za ruke, pa čak i naslona za lice. Oni također uključuju podešavanje naslona i visine. Nagomilevanje tih značajki čini podesivu stolicu malo težom od aluminijskih ili studentskih stolova. Oni su također skuplji, a kvalitetno podesiv stol obično košta najmanje 500 američkih dolara. Udobnost i kvaliteta stola često je izravno povezana s cijenom.